To je bio hit single Claire Nightingale, veliki prasak samo za nas. Wow, ta djevojka je nevjerojatna. Obožavam je, totalno je strastveno posvećena umjetnosti. Klara, za samo par mjeseci postala si senzacija sa svojim ultra jedinstvenim pjevanjem i stilom. Čini se da pjevaš i plešeš čak i u snu. Zaustavljaš li se ikada? Nikada ne. Plesanje i pjevanje su mi sve. Dijeliti pjesmu i ples veseli me, a vjerujem da raduje i ljude sve. Vidiš, Tiki, ona je prava umjetnica. Došla se u Pariz snimiti spot za svoju sljedeću pjesmu koja će se zvati Miraculous. A? Zaista se divim i obožavam Bubamaru i Crnog mačka. Oni me inspiriraju svakog dana. Ova pjesma će pokazati da nemaju mana. Snimit će pjesmu o meni, mislim o Bubamari. Toliko sam uzbuđena da bih se mogla... Audicija će biti u hotelu Grand Palace, zar ne? Ptičica mi je rekla da si već našla Crnog mačka. Podijeli vijesti s nama. Zapečaćene su usne moje, ali uskoro ćete znati tko je. Moramo naći Bubamaru, a statist možeš biti ti, zato što ste na audiciju pozvani svi. Marinette, jesi čula? Sve cure će ići na audiciju, zato ideš i ti. Ali nemoj opet imat svoje Marinette trenutke, okej? Da propustim priliku upoznati Claru Nightingale glavom i bradom, nema šanse. Vidimo se! Neće se valjda natjecati za ulogu Bubamare, zar ne? Naravno da ne, samo se želim zabaviti kao statist u spotu, to je sve. Nikad ne bih učinila nešto što bi otkrilo moj identitet. Onda dobro, Marinette. Ponosna sam na tebe. To će biti odlična promocija za otvaranje naših trgovina u Kini i Koreji. Nemaš izbora. Dizajnirao sam Klarine kostime od kako je počela. Svidjela joj se moja skromna sugestija da upotrijebimo tebe. Vidjela te samo u reklamama, ali impresionirao si je. Nadam se da nas nećeš iznevjeriti. Naravno da neću, oče. Statisti na lijevu stranu, kandidati za Bubamaru na desnu. Odličan izbor tkanine, a ovo je nevjerojatno umijeće. Nema šanse da ovo obučem. Da, uvijek sam mislio da je zvonce malo smiješno, ali opet, duboko u sebi si oduvijek želio kostim, zar ne? Ne, Pleg, hoću reći da će svi shvatiti da sam ja pravi crni mačak. Nema šanse, ljudi su slijepi. Spreman, Adriane? Idem, samo tren. Ako me vide s maskom, prepoznat će me, siguran sam. Ne mogu je nositi. Dobro, a sad ću se ponašati totalno jadno. Nadam se da će ih to potaknuti da me zamijene. Hvala što ste došli u ovaj dan. Ostvarili ste mi san. Uz našu pjesmu i ples ovaj dan će biti pravi urnebes. Bićemo u glazbenom spotu Claire Nightingale. To je velika stvar. Ne mogu vjerovati da se ovo događa. A sad, ko samo je komaslačak, Adrian će biti crni mačak. Adrian! Tu smo mi! Kostim ti savršeno pristaje kao što sam pretpostavio, ali gdje ti je maska? Nisam je mogao pronaći. Ja ću to riješiti. Nema problema, u redu je. Ne treba ti maska za audiciju, hajde! Nisam li ti rekla da Adrian malo liči na Crnog mačka? Kako god, on je 1000 puta savršeniji od Crnog mačka. Mora da ste ogladnjeli od ovog čekanja. O, vidi, ide u našem pravcu.